3 vikenda, 3 pokušaja, jedna tajna skrivena duboko u srcu Njemačke. Prvi put pronašli smo glavni ulaz, masivan, tih i zatvoren, kao da čuva nešto što ne želi biti otkriveno. Nismo uspjeli ući. Drugi put otkrivamo izlaz u nuždi. Nada raste, ali vrata ostaju zaključana. Bunker i dalje šuti. Treći put vraćamo se spremni, sa cijelom ekipom, s iskustvom, sa odlučnošću. I ovaj puta ulazimo. Iza tih zidova krije se nešto nevjerojatno. Sanitetski bunker zatvoren tek 2022. godine. Ogroman podzemni kompleks izgrađen za skladištenje medicinske opreme za vojsku. Dugi, beskrajni hodnici, savršeno betonirani, bijelo obojeni, hladni i sablasno tihi. Prostorije za regulaciju temperature, hladnjače, skladišta puna regala koja su nekada držala i ključnu opremu. Ali to nije sve. Unutra nalazimo kuhinje, spavaonice, pa čak i posebne dijelove. 3 glavna ulaza za kamione i vozila i jedan potpuno drugačiji. Ulaz za pješake, oblikovan poput prirodne špilje, mekši, gotovo nestvaran, kao da priroda pokušava ublažiti hladnoću betona. I mi smo to morali osjetiti. Ogromni dizelski agregati još uvijek stoje na svojim mjestima, električni odmari netaknuti, stanice za punjenje viljuškara, klima sustavi. Sve izgleda kao da je vrijeme stalo. Ovo nije samo bunker, ovo je zamrznuti trenutak prošlosti, skriveni svijet ispod površine. Dobrodošli u istraživanje koje nismo mogli zaboraviti.